U svijetu sobnih biljaka koje uzgajamo zbog ljepote listova, rod alokazija zauzima posebno mjesto. Ovdje je riječ o biljkama koje nisu za svakoga. Dakle, njih će uvijek odabrati isključivo strastveni ljubitelji biljaka koji se ne boje izazova. Međutim, te će ih biljke nagraditi svojom nevjerojatnom ljepotom, ne samo po izgledu listova, lisnih plojki, kao što je ovdje primjer, dakle ovaj jedan streličasti oblik lista, već i zbog ljepote stabljika. Ovo je alokazija zebrina koja ima te predivne stabljike koje podsjećaju na šare zebre. Naravno, postoji još čitav niz različitih alokazija. Međutim, ona koja je definitivno najpopularnija i najpoznatija, barem kod nas, to je Adam. Doduše, ova biljka kraj mene, to je dwarf varijanta, dakle patuljasti Adam. I ja mislim da on zapravo puno prikladniji za većinu stanova. Dakle, tu ne trebate imati stan od 500 kvadrata u kojeg bi stao onaj klasični Adam koji može bez problema doseći visinu od 3 metra. Ovo je, dakle, možda bolje rješenje. Rod alokazija obuhvaća oko 80 vrsta i sve su one porijeklom iz subtropske Azije i istočne Australije. Dakle, područja na kojima žive, to su te vlažne šume, tako da morate znati da ovim biljkama smeta direktno sunce. I ako dulje vrijeme budu izložene direktnom suncu, onda će nastati opržotine na listovima. Isto tako morate znati da vole vlažno okruženje i vlažan supstrat. I ako ne dobiju ono što žele, one će to vrlo, vrlo jasno pokazati. Prije svega tako da će se ove stabljike saviti prema dolje. Dakle, to nije dobar znak. Ovdje govorimo o takozvanom fiziološkom poremećaju koji se može riješiti tako da biljku jednostavno približite svjetlu, možda najbolje nekom sjevernom prozoru i regulirate režim zalijevanja. I ona će se onda vratiti u svoje uspravno stanje. Međutim, ako vas to smeta, onda vi slobodno možete te stabljike koje su se savinule i staviti uz neki potporan dok se biljka sama ne uspravi. Po pitanju zalijevanja, Adam i ove druge alokazije nešto su malo osjetljivije. Dapače, ako pretjeramo sa zalijevanjem, onda će se kod Adama ovdje na vrhu listova pojaviti kapljice. I onda znamo reći da Adam plače. Dakle, pokazuje nam da je nesretan i da smo pretjerali sa zalijevanjem. E sad, kako odrediti koliko vode biljci treba? Najbolje zapravo vlastitim rukama. Jednostavno gurnete dlan negdje do visine palca, ovdje u dubinu supstrata. Dakle, doći ćete u razinu korijena. I ako tu osjetite vlagu pod prstima, onda zalijevati ne treba. Dakle, uopće vas ne zanima ovaj gornji dio koji se malo posušio. To je u redu. Ali ako je to područje korijena suho, onda krenite sa zalijevanjem. Vidjet ćete da su svi ovi primjerci posađeni u mješavinu kokosovih vlakana. Dakle, jako je važno da je taj supstrat propustan, da tu voda lijepo otječe. Dakle, sve alokazije vole često zalijevanje, ali nikako zadržavanje vode u području korijena, jer onda lako mogu istrunuti. To se dosta često događa kod onih ljudi koji pretjeruju sa zalijevanjem. Druga je stvar razlikovati zalijevanje zimi i u doba vegetacije. Zimi biljke prolaze neku vrstu dormantnosti, dakle one miruju, što znači da su usporile svoj rast. A ako biljka raste sporije, onda troši i manje vode. I onda se ta voda duže zadržava u supstratu, dakle on se sporije suši. Tako da nikad nećete zalijevati jednako često biljke zimi kao i u ono doba kad krene vegetacija, dakle negdje od 3. do 4. mjeseca pa nadalje. A to će biti i doba kada ćete u vodu za zalijevanje dodati i tekuće biljno gnojivo za lisnate sobne biljke. I Adam i sve druge alokazije vole visoku zračnu vlagu.
i to je normalno jer naravno na šumskom tlu gdje one žive vlage uvijek ima puno. Prema tome nikad ih nemojte smjestiti negdje u blizinu radijatora gdje je zrak suh i ako ikako možete omogućite im što češće orošavanje, dakle dobro je povremeno kad god se sjetite malo orositi listove, to će im svakako pomoći. Međutim, još je bolje rješenje da nabavite neki plitki tanjurić i neke kamenčiće. To mogu biti neki lijepi ukrasni kamenčići, ali jako je važno da je taj tanjurić što širi. I onda ga naravno napunite vodom i na njega stavite posudu sa biljkom. Tako da kad ta voda hlapi, polako sa donje strane vlažite listove i na taj način zapravo imitira iste one uvjete kakve biljke imaju i u svojoj domovini. Što se tiče nekih nametnika, možete očekivati da se na alokazijama pojavi crveni pauk. To je jedna sitna, mala, crvenkasta grinja koja je jedva vidljiva golim okom i neki put ćete vidjeti obično na donjem dijelu, dakle na naličju listova, jajašca, žuto-bijela, sitna jajašca tih grinja i kao neku sitnu paučinu. Šteta koju crveni pauk radi je ta da siše listove i onda vidite puno malih izbljedjelih točkica. To su mjesta gdje nema više klorofila i zapravo na taj način listovi gube i svoju ljepotu i svoju funkciju. I najbolje rješenje je zapravo biljku izvaditi iz posude i dobro istuširati. A ako to ne uspije, onda jednostavno uzmete prskalicu sa vodom i unutra stavite par kapi deterđenta. I onda poprskate listove, dakle morate ih na neki način oprati i skinuti sva ta jajašca. Dapače, bilo bi dobro da onda tu sapunicu nježno vaticom skinete sa listova, opet biljku dobro istuširate i nakon toga vratite na svoje mjesto. No, ja se iskreno nadam da nećete imati takvih problema i da ćete svojim biljkama osigurati sve što im treba, a da će one vama naravno i na najbolji mogući način vratiti.